Midhet je bio logoraš u Omarskoj 1992. Sad je među organizatorima komemoracije onima koji nisu preživjeli. Bio je pripadnik rezervnog sastava milicije u Kozarcu kada su njega i njegove kolege Bošnjake odveli u logor. Prvo što uzelo pobjegla je policiju svu. Ja sam bio na tom spisku 4-5 puta i čitan je da odim pa neko me vrati, neko je spasao, neko je tako. Iz Omarske je prebačen u logor Manjača, kao i Derviš Mujkanović. Prebačen je, kaže, kad ih je u užasnom stanju otkrio Međunarodni crveni krst. Sa Manjača je odveden u Bijeljinu. U logorima je proveo 17 mjeseci i danas osjeća posljedice. Najveće, budi se onda kad je promjena vremena, kud je tuklo, žiga, boli, ali šuti, duraj, bit će koliko bude. Bijela kuća, hangar, pista i upravna zgrada dijelovi su nekadašnjeg logora, a današnjeg rudnika u privatnom vlasništvu. Većina logoraša bila je u hangaru, a bijelu kuću je, kažu, malo ko preživio. Da se ne zaboravi, čulo se i danas iz Omarske. Preživjeli logoraši, kažu, došli su da se prisjete svega što su prošli, ali i onih koji nisu preživjeli. Iz udruženja logoraša napominju da je neophodno učiniti više kako sjećanje ne bi izblijedilo. Okupljanje i polaganje cvijeća nije dovoljno. Imamo jednu ogromnu obavezu da bijela kuća koja je iza da se pokrenu u procesi. Tamo mora biti spomen soba. Tamo mora postojiti trajno svjedočanstvo o umiranju ljudi ovdje na ovim prostorima. Isto vrijedi i za logor Keraterem, isto vrijedi i za masovnu grobnicu Tomašca. Arif Agić podsjeća da spomenik traže i roditelji 102 ubijena prijedorska djeteta, ali lokalne vlasti ignorišu taj zahtjev. Pita gdje su ministri koji zastupaju Bošnjake i zašto ne pomognu. Pravo na pitanja imaju i preživjeli. Okupljenima je rekao David Pettigrew, profesor filozofije i studija holokausta i genocida na Univerzitetu u Connecticutu. Zašto nije bilo presude za genocid, za te ratne zločine? I da pitaju zašto im je ograničeno ljudsko pravo na sjećanje. Veoma je važno da međunarodna zajednica prepozna genocidne dimenzije ovih zločina i prava na istinu i sjećanje u Prijedoru. Midhet se prisjeća i kako je poslije Manjače razmijenjen. Otišao je u Karlovac, zatim Nizozemsku, gdje je izgradio novi život. Međutim, cilj mu je samo jedan, da se vrati. Ja svaki put kad dođem ovdje, ja živim duže 10 godina. Haški tribunal osudio je 11 osoba zbog zločina u prijedorskim logorima Omarska, Keraterm i Trnopolje. Sud Bosne i Hercegovine osudio je 4 osobe. Logoraši navode kako je prema njihovim podacima u Omarskoj bilo više od 6000 ljudi. Mnogi koji su krenuli ka logoru nikad nisu stigli jer su ubijeni, pa ih u zvaničnim podacima nema. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Omarska.